gladan u našem voljenom gradu. U stvari, ne mogu vam reći koliko sam sretna što smo uspjeli. Dugo je to trajalo, obećanja čvrsta su bila, pa danas će, pa sutra će. Dakle, 2 godine prosjačenja, moja koljena krvare, jer mi ne dobivamo ni državni proračun, ni županijski, ni gradski. Prati nas regionalna razvojna agencija, to je kao biser u uku svih 5 Pa vrećica, to ti je malo. I gledaj, to je malo.